Bok, ja sam Mihajla Devalt, po zanimanju sam balerina, imam 45 godina i svoj autoportret nazvala bi Od Varburga do zvijezda. Evo, rođena sam u Vinkovcima 1970. godine, ali smo prve 2 godine mog života živjeli u Cerni i jako volim ovu fotografiju jer mama, tata, roditeljska ljubav. Moj tata je naprosto obožavao taj auto i mi smo imali Warburg 1, Warburg 2, Warburg 3 i ja mislim i Warburg 4. Ovo je nekakav fancy model sa otvorenim krovom i gotovo da i ne pamtim iz djetinjstva put u kojem uvijek nema malo napetosti, malo neizvjesnosti, hoćemo li stići na odredište. Mama je uvijek bila napeta, uvijek su se čuli nekakvi zvukovi, uvijek miris paljevine, pa bi onda stali, pa bi onda tata malo s njim popričao, pa bi onda krenuli dalje. Uglavnom, Warburg je vezan uz mnoge naše priče iz djetinjstva. Kad smo došli u Zagreb, imala sam 5 godina, kad se nekako dogodio moj prvi susret s baletom i oduvijek sam mislila da ću biti balerina i ja sam jedna od onih koji su se ostvarili snovi. Pa dob za početak je 9 ili 10 godina, a u principu ovo ranije je više igra i razvijanje ljubavi. Ovo je osnovna škola Mladost u Utrinama, tu sam krenula u svoje osnovno školsko obrazovanje i kako je opet sve bilo podređeno baletu, tako sam i osnovnu školu 3 puta u životu mijenjala, samo zbog toga što se turnus nije podudarao sa mojom baletnom školom. Moskva, 1988. godine, Moskovsko akademičko horeografičko učilište, gdje sam otišla na specijalizaciju na godinu dana i to je bilo nevjerojatno iskustvo. To je na neki način i kraj mog školovanja formalnog. Dakle, cijelu svoju karijeru provela sam u Hrvatskom narodnom kazalištu, ostvarila sam mnoge uloge, neke glavne, neke malo manje glavne, neke karakterne. I sve su me na neki način izgradile, neke su bile više uspješne, neke su bile manje uspješne, kako to već u jednoj karijeri ide. Dogodile su mi se razne stvari, tako sam na primjer u jednoj predstavi Labuđeg jezera i to za mene važnoj predstavi sam se poskliznula i pala i nisam mogla naprosto vjerovati da se to dogodilo, ali takve stvari se događaju. To je život i scena je nepredvidiva i zbog toga je to toliko i zahtjevno jer nikad ne znate kako će nastup završiti. 1995. godina i to je bombardiranje Zagreba i situacija u kojoj je jedna od tih eksplozivnih naprava propala kroz stakleni krov naše dvorane u trenutku u kojem smo imali probu za produkciju Donau baleta. To je onaj trenutak kad čovjek misli pa neće valjda baš meni na glavu, ali eto, ipak se to dogodi i palo je baš nama na glavu i 14 plesača je bilo ranjeno, neki lakše, ali neki dosta teško. Ovo je moj osobni Wimbledon, dakle to je neka moja osobna pobjeda, nešto što sam jako dugo željela, to je uloga u Labuđem jezeru, uloga crnog i bijelog labuda i u trenutku kad sam je dobila za plesati, to je bio i trenutak kada sam se najviše i uplašila, jer eto, nešto što sam dugo željela na koncu moram ostvariti. Balerine treniraju cijeli dan. 365 dana u godini, samo najvažniji praznici su i praznici i kod nas. Kod nas nema produženih vikenda, kod nas nema skraćenog radnog vremena, dakle mi radimo stalno. Stopala balerina su često vrlo izranjavana, bolna i na njima se često vidi koliko su same špice neudobne i vi u špicama često morate provesti cijeli dan, tako da to ostavlja traga i ima i puno i žuljeva i kurih očiju i svega. Ja sam majčinstvo od uvijek željela i nikad nisam htjela taj dio svog života prilagođavati. Kao sad, ja sam balerina pa ću ja tu nešto planirati. Irmu sam rodila u 41. i bilo mi je potpuno jasno da je to kraj. I na neki način, budući da se umjetnicima često nekako nije lako, pogotovo balerinama, profesija je jako kratka i nije se tako lako odvojiti od profesije i prihvatiti činjenicu da je kraj. Za mene je to došlo nekako spontano i prirodno s tom trudnoćom i ja sam znala da se ja u punoj mjeri više neću vraćati. Tako da eto, danas plešem još stvarno vrlo male uloge i bavim se pedagoškim radom sve više i više. Dakle, za kraj bi samo željela reći da svi oni koji to žele da se bave umjetnošću, da ostanu i opstanu umjetnosti, jer nas umjetnost uči da širimo horizonte i poštujemo različitosti.
Hvala što ste me gledali, bok!